Đurđica Orepić, Iron Woman. Iron Witch bolje, prirodnije za moj styling života. Šta vas zanima? Svi vas najviše pamte po dokumentarcu koji je došao u vašoj 50. godini kada ste kao posljedica oklade nastavili jednim zdravim stilom života i onda ste krenuli nakon običnih utrka i vježbanja, maratona, zaploviti u ove druge vode, a to su triatlonske vode, da. Pa, Ironman kao stil života nije baš zdrav. To prvo moram reći zato što je vrlo naporan i promjena je potpuno životnog stila. Ali ono što je recimo kod mene motivacijski najviše je upravo taj dokumentarac koji je doneo neki feedback sa porukama raznih ljudi, žena najviše i djevojčica koji su osjetile da je jednostavno sve moguće. Znači, bez obzira u kakvom su socijalnom položaju, da li školovane ili bilo što, jednostavno svojom voljom mogu napraviti puno više. A onda kad sam ja to pročitala, recimo od pisma jedne 10-godišnjakinje koja je rekla da je svojim roditeljima gledala i da je sljedeći vikend prvi put pobjedila u gimnastici, ili jednoj djevojci koja je rekla da je odustala od pravnog fakulteta pa mi je nakon 2 godine poslala diplomu da je diplomirala, nekako u meni strahopoštovanje prema svemu tome otvorilo da ću se i ja otvoriti i dalje. I nakon 11 Ironmana koje sam završila i gdje sam došla na ranking listi prva na svijetu u svojoj age kategoriji sa završenim Ironmanom za 10 sati i 53 minute u age grupi 55-59 je još jedan korak upravo u tome. Znači da žene osjete da vrijeme je iluzija, da možemo zaista svojom snagom, a ženska snaga je nemjerljiva. Ako možemo donesti jedno ljudsko biće na svijet, ako možemo najveće izazove u zdravstvu, bilo gdje, skupa sa obiteljskim životom, terati dalje i osvajati, moramo biti toga svjesne. I to je ono što ja mislim da trebam dalje raditi. Znači da sada, evo, sa navršenih 59 godina i dalje treniram i dalje se utrkujem i dalje sam motivacija puno mlađim i ženama i muškarcima, moram priznati. I sretna sam zbog toga. Najprije mi je to bilo opterećenje i malo sam se strašila svega toga. Ali jeste se uspjeli saživjeti sad s tim da ste motivacija ljudima bez da ste i mislili inicijalno da ćete to postati? Pa, mislim da jesam, zato što još uvijek sam tu gdje jesam. Znači, želim poslati poruku najviše ženama, 40+, 50+, da njihovo vrijeme nije stalo, zato što to neki muškarac misli, ili više muškaraca, ili društvo općenito, nažalost, nego da tek tada mogu početi svoj život. Znači, djeca su odrasla, karijera je tu gdje je i trebaju ostvarivati svoje snove. Zašto ne? Izvrsna rečenica za kraj. Trebaju ostvarivati svoje snove. Vrijeme je iluzija, a vaše neka počne sad, već ove sekunde, sa promjenom u vašim mislima, a od sutra, od novog dana i prvim aktivnim koracima.